Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na posljednji vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo, nalazimo se na kraju mjeseca Šabana. Nekoliko dana nas dijeli od blagoslovljenog mubarak mjeseca Ramazana. Mjeseca u kojem postimo i uz post obavljamo druge ibadete i činimo razna dobra djela mnogo više i intenzivnije nego u drugim danima i u drugim mjesecima. Ushićeni smo jer nam se približio dolazak velikog musafira, nama dragog gosta, musafira koji u isto vrijeme zijareti sve muslimanske kuće i čijem se dolasku raduju muslimani širom svijeta. Veliki broj muslimana se trudi da svih 30 dana ovom musafiru budu na usluzi. Nastoje da ispune sve svoje obaveze prema njemu, odaju mu dužno poštovanje i na taj način žele da zasluže velike nagrade od gospodara. Ali, nažalost, ima i onih koji dolazak ovog musafira ignorišu, ne primjećuju i ne ispunjavaju svoje obaveze domaćina, pa rizikuju da budu uskraćeni nagrade koju uzvišeni Allah obećava postačima. Draga braćo, Ramazan nam svake godine ponovo iznova pruža priliku i brojne mogućnosti da učinimo puno dobrih djela. Pruža nam priliku da se okitimo različitim djelima od kojih ćemo imati koristi i na dunjaluku i na ahiretu. Ramazan je najbolje vrijeme za približavanje Allahu Dželešanuhu, za svakog onoga ko bude iskoristio blagodati ovog velikog mubarek mjeseca. Allah Dželešanuhu nam propisuje kako ćemo se ponašati kada nam dođe mjesec Ramazan. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهَرَ فَلْيَسُمُ. Ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede. Vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i vjernicima propisan je post mjeseca Ramazana u drugoj godini po hidži. Riječima kojima Allah dželešanuhu poziva vjernike i kaže: Ja ejuhellezina amanu kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alellezina min qablikum la'allakum tattakun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonuli. Zato se vjernici i vjernice posebno u ovom mjesecu okreću takvaluku, okreću se bogobojaznosti, sustezanju od grijeha, razvijanju i jačanju svijesti o Bogu, a to je osnovni cilj, to je primarni cilj i smisao posta. La'allakum tattakun, da biste se grijeha klonili. Na drugom mjestu u Kur'anu Kerimu Allah dželešanuhu kaže: وَلَقَدْ وَصَيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Mi smo onima kojima je data knjiga prije vas, a i vama, već zapovjedili da se Allaha bojite. A takvaluk, bogobojaznost, jeste put do dženneta i njegovih blagodati. Tilka al-džennetu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. To je džennet kojeg će naslijediti robovi naši koji se grijeha budu klonili. Zato nas Allah dželešanuhu poziva: Ja ejuhellezina amanu kutiba alejkumus sijam. O vjernici, propisuje vam se post. Često čujemo pitanje da li je post propisan samo ummetu Muhammeda alejselam. Odgovor je ne. Odnosno, odgovor je sadržan u ajetu: Kutiba alejkumus sijamu kema kutiba alellezina min qablikum. Propisuje vam se post kao što je propisan i onima prije vas. Post je jedan od dijelova Allahovog nepromjenjivog vjerozakona,
a propisan je ummetu Muhammeda alejselama, kao što je propisan i onima prije, da bi se grijeha klonili. To jest, da bi razvili svijest o gospodaru i tako se udaljili od loših dijela, loših postupaka, ružnih riječi i ispraznog govora. Koje preporuke, koje savjete, koje riječi danas, nekoliko dana prije Ramazana, uputiti vjernicima? Prvo se trebamo zahvaliti Allahu Dželešanuhu što nas je odabrao kao muslimane i što znamo imanske i islamske šarte i što znamo, svi mi prisutni danas u ovoj džamiji, da je postiti mjesec Ramazan treća islamska dužnost, farz, obaveza za svakog pametnog, punoljetnog i zdravog muslimana i muslimanku. Također, znamo da postiti znači sustezati se od jela, pića, intimnog odnosa, od zore do zalaska sunca, i to sa namjerom približavanja uzvišenom stvoritelju. Međutim, ima muslimana i muslimanki, a dobar dio i nas ovdje danas, osjeća malu zabrinutost, određenu tremu, kako će i hoće li ih zdravlje poslužiti da isposte ovogodišnji Ramazan. Kao vjernici, uzdamo se u Allahu Dželešanu u pomoć, jer on pomaže svoje iskrene robove. Pomoći će sve one koji sa iskrenim nijetom, iskrenom namjerom pristupe ovom ibadetu i olakšat će im da isposte mjesec Ramazan, ako Bog da. Također, trebamo imati na umu da Allah Dželešanuhu obećava posebnu nagradu postačima, kako stoji u hadisi Kudsi: "Es-savmu li wa ana erzi bih." Post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Upravo nada da ćemo biti posebno nagrađeni za post dat će nam dodatnu snagu da ne osjetimo nedostatak hrane, pića i svega onoga od čega se sustežemo zbog posta. I kao dodatni stimulans mogu nam poslužiti savjeti i preporuke koje je Muhammed alejselam uputio ashabima u hutbi koju je održao na kraju mjeseca Šabana, a u kojoj stoji: "O ljudi, približio vam se veliki i blagoslovljeni mjesec. Mjesec u kojem se nalazi jedna noć bolja od 1000 drugih mjeseci. Mjesec čiji je post Allah Dželešanu učinio obaveznim, a njegove noćne namaze dobrovoljnim. Ko učini dobro djelo u ovom mjesecu, jednak je sa onim koji je obavio strogu dužnost, farz, izvan ovog mjeseca. Ako obavi strogu dužnost, farz, u ovom mjesecu, jednak je sa onim koji je obavio 70 farzova u nekom drugom mjesecu." Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. Ramazan je mjesec dobročinstva, mjesec u kojem se opskrba iskrenog vjernika uvećava. Ko u njemu počasti postača iftarom, bit će mu oprošteni grijesi, bit će sačuvan džehennemske vatre i imat će nagradu jednaku nagradi postača kojeg je pozvao na iftar, bez ikakvog umanjivanja postačeve nagrade. Allahov poslaniče, među nama ima i oni koji to nisu u mogućnosti, rekoše ashabi. Na to im Allahov poslanik reče: "Allah će nagraditi svakoga od vas navedenom nagradom ko postača iftari makar i sa hurmom ili sa čašom mlijeka ili jednim gutljajem vode." To je mjesec čiji je početak milost, sredina oprost, a kraj spas od džehennemske vatre. Ko pomogne robu da se oslobodi u ovom mjesecu, Allah će njemu oprostiti grijehe i bit će spašen od džehennema.
U ovom mjesecu što više činite sljedeće četiri stvari. Dvije kojima ćete steći zadovoljstvo Allaha Dželešanuhu i druge dvije koje su vama potrebne. Prve dvije kojima ćete steći zadovoljstvo Allaha Dželešanuhu jesu šehadet, to jest što više izgovarajte riječi La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, i istighfar, to jest što više izgovarajte riječi Estagfirullah, molite Allaha Dželešanuhu da vam grijehe oprosti. Druge dvije koje su vama potrebne jesu dvije dove. Dova upućena Allahu Dželešanuhu da vas nagradi džennetom i dova u kojoj ćete moliti Allaha Dželešanuhu da vas sačuva od džehennemske vatre. Draga braćo, neka nam ove riječi Allahu poslanika Muhammeda alejselam budu poruke i smjernice kako ćemo se ponašati tokom mjeseca Ramazana. A na kraju uputimo dovu Allahu Dželešanuhu onome koji čuje i koji prima dove svojih robova. Dragi Allahu, učvrsti nas na pravom putu. Pomozi nas da hajirli u zdravlju i rahatluku ispostimo mjesec Ramazan. Pomozi nas da iskoristimo ramazanske blagodati. Pomozi nas da se okitimo dobrim djelima. Milostivi Allahu, oprosti nam grijehe, smiluj nam se, podar nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Ja Rabbel Alemin. I još napomena. Prva teravija je u ponedjeljak 12. aprila, inša Allah. A prvi dan posta je u utorak 13. aprila 2021. godine. Neka vam je hajirli mubarek mjesec Ramazan. Ramazan šerif, mubarek olsun.